Izazovi poput sigurnosti i održivosti u turističkom gospodarstvu naše zemlje bili su glavna tema stručnog skupa Suvremeni izazovi održivog turizma u Velikoj Gorici. Na panelu su se okupili predstavnici turističke zajednice Zagrebačke županije, veleučilišta Velika Gorica, ali i brojni stručnjaci, znanstvenici i gradonačelnici. Organizator skupa veleučilište Velika Gorica i samo se bavi sigurnošću. Tvrde da bez sigurnosti nema turizma. Da je sigurnost jedna od bitnih preduvjeta života čovjeka i da ako niste sigurni, onda jednostavno ne možete niti odlaziti na bilo koju destinaciju. Hrvatska ima imidž sigurnog turističkog odredišta u što država ulaže napore svih službi. Činjenica da smo u stanju tako brzo reagirati, spasiti ljudske živote, također dodatni doprinos brendiranju Hrvatske koja ima i znanje i službe koje mogu reagirati tako brzo i spašavati ljudske živote. Uz veleučilište Velika Gorica organizator skupa je turistička zajednica Zagrebačke županije. Nastojimo promovirati aktivnosti koje se provode isključivo na području Zagrebačke županije. Veleučilište je eminentno koje pokazuje veliki značaj u svijetu sigurnosti. Sigurnost je ključna za održavanje turističkih destinacija. Ovo je prvi skup u Zagrebačkoj županiji koji sa stručne i znanstvene strane pridonosi turističkoj sezoni i njezinoj sigurnosti.